Hrvatska je nastavila 100% niz na ovom svjetskom prvenstvu i kao pobjednik skupine ide iz Madrida. Naši se niti jednog trenutka nisu bavili kalkulacijama i po svaku cijenu željeli su pobijediti Španjolsku. 10 minuta trebalo im je da se poslože i preuzmu vodstvo od domaćina. Do kraja prvoga dijela uspjeli su stvoriti samo 2 pogotka viška. Sjajno je u tih prvih 30 minuta funkcionirala naša obrana. Španjolska je u tom razdoblju ostala na 50% realizacije. Nismo dobro otvorili drugo poluvrijeme i Španjolska je u 10 minuta napravila seriju 7-3 i opet preuzela vodstvo. Ali do kraja bilo je još 10-ak promjena, vodila je Hrvatska pa Španjolska koja je u jednom trenutku u završnici imala čak 2 igrača više, ali nas nije uspjela nadmudriti i zabiti. U posljednje 2 minute Hrvatska je postigla 2 pogotka i došla do konačnih 27-25. Alilović sa 16 obrana i Čupić s 8 pogodaka, prva imena Hrvatske kod Španjolaca, Makeda 7 pogodaka. Mislim da smo na kraju zasluženo pobijedili, malo je bilo teško, malo je bilo sumnjiv odluka sudaca, ali dobro. U svakom slučaju čestitam momci na pobjedi i idemo dalje ovim ritmom. Igrali smo pošteno. Ponavljam još jedanput, mi smo sportaši, igramo za pobjede, ne igramo za kalkulacije, za namještanje, nemam pojma šta biranja. Pa dobro, i da smo izgubili, ko bi nama garantirao da ćemo dobiti Poljake, Srbe ili Slovence, ko će nama garantirati da ćemo pobijediti Njemce koji su se digli sada nakon pobjede protiv Francuza. Tako smo se i dizali iz utakmice u utakmicu. Ja se nadam da ćemo mi samo to nastaviti i ovom pobjedom stvarno zaslužujemo borbu za medalje. Moram čestitam mojim dečkima na fer i korektnoj igri i dovoljno reći da sam ponosan na njih. Mislim da sam s ovim sve rekao. Hrvatska u ponedjeljak u osmini finala u 21 sat i 30 minuta igra protiv Bjelorusije.